Predsjedniče, prije pa mislim da ne, da je to restoran. Tako da je svaka postrojenja napravljena za ovu. Ispred Ministarstva kulture kao organizatora prezentacije Crnogorske savremene umjetnosti izražavam zadovoljstvo što je naša likovna scena dinamična i raznovrsna i što kao takva donosi autentičnost i originalnost i ovdje na najvećoj svjetskoj smotri umjetnosti. Svjesni smo da je Bijenale neka vrsta benchmarka za ocjenu kompletne dvogodišnje umjetničke produkcije, pa nam i osvrt na naša dosadašnja iskustva i učešća koji je neophodno napraviti s vremena na vrijeme u cilju kvalitetnih reprezentacija crnogorske umjetnosti pokazuje da zaista ovdje najintrigantnije predstavljamo ono što je Crna Gora u datom trenutku stvorila na polju umjetnosti. Pa i ovaj Gagovićev rad pripada toj vrsti angažmana i predstavlja jedan od poetskih rukavaca na polju razuđenih traganja te recentne likovnosti. Naravno, Crna Gora uviđa neophodnost kreiranja savremenih i adekvatnih kulturnih politika i ovu tradiciju uspješno nastavljamo i u povodu proslave 140 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa između Republike Italije i Crne Gore. Naravno, koristim priliku da zahvalim predsjedniku Crne Gore gospodinu Đukanoviću i instituciji predsjednika na dosadašnjoj podršci, promociji kulturno-umjetničkog stvaralaštva, ali i svih onih međunarodnih aktivnosti i iskustava, počev od Venecijanskog bijenala pa do drugih predstavljanja u drugim organizacijama, kako na bilateralnom, tako i na multilateralnom planu.